Moj sljedeći gost je Zoran Andročec, predsjednik udruženja hrvatskih tvrtki prisutnih u Njemačkoj. Dobar vam dan, dobro nam došli. Dobar dan, hvala na pozivu. Međutim, prije nego što se osvrnemo na Njemačku, jer sam vas prije svega zbog toga zvao, razgovarali smo uoči izbora, a sada traju postizborni pregovori u Njemačkoj koji se onda održavaju na gospodarstvu. Moramo prokomentirati situaciju u kojoj ste se našli. Vi ste upravo stigli sa službenog puta u Istanbulu. Što ste tamo radili i s kakvim se domovima vraćate? Jedno od ključnih točaka pregovora budućih sastavnica njemačke vladajuće koalicije je određenje prema migraciji. To nije samo humanitarna migracija, nego radna snaga. I tu se ne razgovara samo o privlačenju radne snage niske kvalifikacije, nego najviše kvalifikacije. Putovao sam natrag u avionu punom Nepalaca, nepalskih državljana za Hrvatsku. To mi je na neki način ispunilo i tugom, jer smo naše dobre ljude poslali na zapad i ne možemo ih nadomjestiti dovoljno kvalitetnom radnom snagom. Pretpostavimo da su to prije svega radnici u građevinarstvu. Točno, najčešće se tamo spominje. Da. Vi ste međutim isto tako bili u Turskoj pokušavajući sondirati teren da hrvatske tvrtke na tom tržištu popune svoje kadrovske deficite. S kakvim se utiscima vraćate po tom pitanju? Mislim da im ne možemo ponuditi kao tvrtke i sustav hrvatski dovoljno. Ni u Hrvatskoj, a niti u sustavu u kojem radimo u Njemačkoj, da budu naši podizvođači. Turci su veliki sustav koji otprilike mi možemo biti podizvođač na nekim dijelovima radova koje oni izvode. Možda bi trebalo i neke naše političare povesti na ovakva putovanja da bi se otrijeznili malo? Pa vrlo rado. Svijet je velik i promijenio se. I treba gledati to što se događa velikom brzinom u svijetu. Odjekuje dosta ovih dana u Hrvatskoj izjava ministra Aladrovića prije nekoliko dana da je Hrvatska prekrasno mjesto za život. Kritičari su ga na to napali da nije svjestan problema s kojima se suočavaju hrvatski građani, hrvatski radnici, svi oni koji su u tom žrvnju u kojem ipak pravila igre u konačnici dobrim dijelom diktira politika. Pa dobro je da ministri imaju strategiju i da to projiciraju i da vole ideale kojima će ne samo privući kvalitetan kadar, nego i zaustaviti odljev vrhunske radne snage iz Hrvatske. Dobro, to je prvi korak, ali čini mi se da to nije dovoljni uvjet. Ne, nije dovoljni uvjet. Treba imati znanja i sustavnih mogućnosti agregata da platite radnika adekvatno, a potraga za dobrim radnikom, njegova plaća sve je veća. Kako onda u tim tendencijama koje čitavate može izgledati sudbina Hrvatske u sljedećim godinama? I ovako su sada vrata svih europskih zemalja otvorena hrvatskim radnicima, pogotovo onima sa najvrijednijim znanjima. Što će se onda još dodatno događati kada se vrata Europske unije, a svi to očekuju, dodatno počnu otvarati zbog potreba za radnom snagom koje se ipak u mnogim najjačim zemljama ne mogu zadovoljiti čak niti unutar Europske unije? Koliko mi je poznato, hrvatska vlada je analizirala situaciju i napravila hrvatsku strategiju za sljedećih 10, 20 i 30 godina, ali mi vidimo sa stanovišta poduzeća da sve više ljudi želi prijeći u jače sustave. I mi ostajemo sve više bez dobrih ljudi. Nema nadoknade tih ljudi sa iz školskog i industrijskog sustava same Hrvatske. A to je vjerojatno, čini mi se, ipak jedini održivi način nadoknađivanja tog odlaska. Ili to imate ili niste država. Jer opet, kao što ste sami rekli na samom početku, ako se oslonimo na ove interventne mjere kao kad građevinske tvrtke uvoze radnu snagu za neke svoje projekte, potencijalno sa sve udaljenijih tržišta, sa sve nižim standardom zahtijevanja plaća, ali vjerojatno i sa nižim standardom znanja, to onda državu gura u jednu nesretnu negativnu spiralu. Mi možemo dovesti ljude koji imaju nisku učinkovitost samo u sustav koji nema propisanu minimalnu neto ili bruto satnicu, kao što ima Njemačka. Dakle, samo otprilike sa tim tercijalnim radnicima se možemo nadopuniti u našoj radnoj snazi. Situacija, kažete, ako sam dobro vas sad citirao, u kojoj niste država u smislu funkcioniranja, onda ako se ne borite protiv toga. Ako nemate obrazovanje i ako nemate industriju, ako nemate izvoznike, niste država. Vidjet ćemo prvom prilikom kako će na takvu kritiku, odnosno upozorenje, reagirati hrvatski ministri. Što se tiče situacije u samoj Njemačkoj koja se mijenja, kako se vama čini ovaj postizborni proces?
ko je tu u ovom trenutku izgledni kancelar i što to onda može donijeti na gospodarskom planu? Na današnji dan. Da. Još uvijek su oba kandidata skoro jednakopravna. Jedan gubi vrijeme, drugi dobiva vrijeme. Ko gubi? A gospodin Lašet naravno gubi vrijeme jer mora ponuditi više. Možda je utoliko i simpatičniji onima koji mu stavljaju jabuku pred njega jer može više dati. Odnosno spreman je puno veću listu želja. Da, dati veću koncesiju. Što mislite da su recimo, čini mi se i kod liberala, ali i kod zelenih, prije ili poslije dođemo do liste želja vezanih za gospodarstvo, što su ključne teme oko koje će se lomiti koalicije kada je u pitanju gospodarstva? Definitivno su najžešći pregovori u području radnog zakonodavstva, u području poreza, koliko treba biti buduće porezno opterećenje da bude privreda održiva, kako privući radnu snagu, dakle migracije opet su bitna riječ i energetika u svakom smislu. Ono što vozimo, ono što izvozimo, koju struju izvozimo, koju uvozimo. Koliko su tu pozicije liberala i zelenih kompatibilne, koliko su različite? Mislim, jer trebate, ako se vratimo na ove vaše jabuke, morate dati ne jednu, nego dvije jabuke. Ove ad hoc koalicije gdje se pokušava doći na vlast i zagrabiti vlast, onda će se konzumirati na temelju koalicijskog ugovora. Vidjet će se tko će iznjedriti kao lider, onda će se vidjeti koji egzogeni faktori će to liderstvo narušavati. Svakako, međunarodni položaj Njemačke bitno utječe i na sastavljanje ove koalicije. Može li se dogoditi da oko upravo tih prijepora, opterećenja gospodarstva, prava radnika, zeleni inzistiraju na povećanju minimalne satnice? Koliko je tu moguće da na kraju pojavi se kamen spoticanja između zelenih i liberala, odnosno između dvaju manjinskih partnera koje pokušavaju privući i SPD i CDU-CSU? Sve moguće. Moguće je da se bilo kakvi pokušaj sastavljanja jedne kvalitetne koalicije koja treba onda široki konsenzus da se provede reforma i raspadne. Ništa nije definirano današnjim danom. Očekujete li duge ili kratke pregovore? Više duge nego kraće. Dobro, a može li se onda dogoditi da tijekom tih dugih pregovora stradao od neprijatelja vlasti i stranci ovaj kojeg ste u startu definirali kao čovjeka koji gubi vrijeme u ovom trenutku, a to je Lašet? Tako kažu novine. Machiavelli je jedan savjetnik ovih prinčeva koji mu sada rade o glavi, ali Lašet ima dovoljno u sebi Machiavellija da može i sam nešto napraviti. Još jedno pitanje iz perspektive gospodarstva. Postoji li neki scenarij kojeg se posebno bojite, ne samo kao gospodarstvenici općenito, nego kao hrvatski gospodarstvenici prisutni u Njemačkoj i zainteresirani onda naravno za smjernice njemačke države? Naravno, mi se nalazimo sada u razdoblju, nama kažu, trenutne ili lokalne ili kratkotrajne inflacije. Međutim, možda se nešto više krije iza nje. Drugo, rat na tržištu energenata je vrlo osjetljiv i reflektira se na našu poziciju. I treće, trgovinski ratovi koji prouzročuju disrupciju naših sirovina i materijala koje ugrađujemo u Njemačkoj, definitivno će se odraziti i na naš status u Njemačkoj. Kratkoročno, pozicija hrvatskih tvrtki trenutno, kad je uspoređujete recimo sa predkorona krizom, koliko je narušena, koliko je to možda bila neka prilika koju su neke tvrtke iskoristile? Došlo je do određenog čišćenja konkurencije, nelojalne konkurencije, međutim, da bi kvalitetno... Unutar hrvatskih tvrtki? Unutar hrvatskih tvrtki. Upravo radi sistema prijava u Njemačkoj, sve veće porezne represije, neće Njemac više pustiti da rade Hrvat bez da plati porez u Njemačkoj. Međutim, na nama je da odgovorimo sa kvalitetom rada, sa znanjima i sa radnom snagom koja je adekvatna za ove izazove. Gospodine Andročec, za danas na ovom proputovanju kroz Zagreb vam puno hvala. Čekamo onda nestrpljivo i neki sljedeći korak pa ćemo se ponovno nastaviti družiti u ovom analiziranju postizborne situacije u Njemačkoj. Hvala lijepa. Hvala na dolasku.